Uvodi, uvodi. Da provjerimo djelatnost. Hoćemo odmorit mu nevere. Ovdje je odmor stanica. Ovdje se mora odmorit. Primđeni smo da odmorimo. Pa dobro, nego vidiš, evo šta... Mi smo naučili, znaš, mi to ovdje malo odmorimo. I onda idemo dalje. Ja. Isto što nam je. Sve nas znači prati ova šina, sve ovdje kod mi išli vozi. I ovdje desno dok vidite, dok je ovaj lager gdje je njegov šar.